Aha. Mi ćemo isto tim odraditi. Da.
Odbjegao je, odbjegao. Bravo, dečko. Bravo. Ma što se taj sad? Hajde, samo ćemo da... Stella! Čekaj, idemo sad. Također priznanje u pravnom tijelu za društvenu djelatnost i Osijeka sport grada Osijeka. Mogu mi samo doći, dobro. Priznanje grada Osijeku također. Koji su